Jutros je u Općinskom sudu u Slavonskom Brodu započelo suđenje Mateju Markoviću i Đuri Baričiću, koji su prošle godine na Badnjak brutalno premlatili djeda Mraza. Marković je od tada već 3 mjeseca proveo u istražnom zatvoru. Učinio sam ono što je prikazano na video snimci. Želim se ispričati, žao mi zbog tog događaja i želim se ispričati oštećeniku Kristijanu Perezu. Želim se ispričati svima, posebno svoj rodbini roditeljima, jer su oni tu prvog dana uz mene i izgubio sam dobar posao, posao koji sam volio. Nakon izjava, sutkinja Silvija Seifert izrekla je i nepravomoćnu presudu. Prvo optuženi Mate Marković na temelju članka 118 stavak 1. Kaznenog zakona osuđuje na kaznu zatvora u trajanju 1 godine i 4 mjeseca, pa mu se na temelju članka 57 stavak 1. Kaznenog zakona izriče djelomična uvjetna osuda na način da neuvjetovani dio kazne zatvora iznosi 6 mjeseci, a preostalih 10 mjeseci uvjetovanog dijela kazne se neće izvršiti ako prvooptuženik u roku 2 godine po pravomoćnosti presude ne počini novo kazneno djelo. Nakon čega je uslijedila i presuda drugooptuženom Đuri Baričiću. Dok se drugooptuženi Đuro Baričić na temelju članka 118 stavak 1. Kaznenog zakona u svezi članka 34 osuđen na kaznu zatvora u trajanju 8 mjeseci, pa mu se na temelju članka 56 Kaznenog zakona izriče uvjetna osuda, te kazna zatvora na kojoj drugooptuženik osuđen neće biti izvršena ako isti u roku 1 godine po pravomoćnosti presude ne počini novo kazneno djelo. Podsjetimo, tereti ih se da su na Badnjak prošle godine brutalno premlatili Kristijana Erejza, koji je tada bio odjeven u kostim djeda Mraza. Ovaj nemili događaj uhvaćen je u obliku videozapisa te podijeljen na društvenim mrežama. Teško je sada bilo šta reći o zadovoljstvu ili nezadovoljstvu s obzirom da se radi o jako specifičnom slučaju, ja bih rekao izoliranom slučaju, koji je od samog početka bio popraćen medijski. I radi se o takvom kaznenom djelu za koje je u pravilu jako velika rijetkost da se izriče bezuvjetna zatvorska kazna. Tako da mislim da u pravilu kao branitelj sam nezadovoljan, a to ćemo iskazati u žalbi koja će najvjerojatnije uslijediti nakon ove presude. Markoviću je danas ukinut istražni zatvor, tako da za sada čeka izvršavanje zatvorske kazne. Rok za žalbu na nepravomoćnu presudu je 30 dana. Zadovoljan je, pazite, iz razloga što je 3 mjeseca bio u istražnom zatvoru. Pazite, nije lako biti u istražnom zatvoru, pogotovo ukoliko je svjestan činjenice da je izgubio posao koji je volio, čuli ste što je rekao u sudnici, tako da zadovoljan je što je vani, što je na slobodi. I što sad ide? Znači on sad čeka poziv da odsluži još 3 mjeseca? Ne. Ili čeka pravomoćnost presude? Mi čekamo sada presudu. Znači imat ćemo na tu presudu pravo žalbe, a onda ćemo vidjeti. Oštećenik Kristijan Erejz, kako ističe njegov odvjetnik, napokon je dočekao da je ovaj sudski proces završen. Kao opunomoćenik oštećenika Kristijana Erejza ja se ne mogu žaliti na državnom odvjetništvu da odluči da li će se žaliti ili ne. Sa svoje strane mogu kazati da je Kristijan zadovoljan da je ovo završilo, kako god. Odluka suda je takva kakvu ste čuli. Kažem, državno odvjetništvo će odlučiti da li će se žaliti. Ja samo mogu kazati da Kristijan i dalje trpi posljedice toga događaja. Stanje njegovog sluha je i dalje neizvjesno. Ovaj slučaj nije crno-bijel, ističe sutkinja, a vjeruje kako su optuženi izvukli pouku iz ovog događaja.